Vlasnik sam obrta koji se zove Proizvodno-uslužni obrt Tajana Klanac, inače smo knjigovežnica i tiskara. Obrt seže od 1953. Mi smo 4. generacija, učili smo od starih majstora i bavimo se popravcima i restauracijom knjiga i radimo na tradicionalni način usluge knjigovežnica. Posjedujemo licencu od Ministarstva kulture za restauraciju knjižne građe, a imamo i certifikat od Hrvatske obrtničke komore za restauraciju knjiga i uvez arhivske građe. U radioni je Biblija iz 1755. To je vlasništvo privatne osobe koje smo preuzeli na restauraciju. Prekrasna jedna knjiga na ručno rađenom papiru. Knjige koje su se nekad radile su bile svaka za sebe umjetničko djelo. One su nebitno od sadržaja imale krasan oblik kao knjiga, kao medij. Za razliku od današnje knjige gdje je u stvari sav fokus na sadržaj knjige i umjetničko djelo je u stvari ona aplikacija na korice koja se štampa sam dizajn i izgled korice s vanjske strane. Mi kao bračni partneri imamo isti cilj, da opstanemo. I nema prekovremenih sati, uvijek se radi posao radi posla. I to je to. Nema druge.